Predsjednik Republike dr. Franjo Tuđman uputio je danas bosansko-hercegovačkom predsjedniku predsjedništva Ali Izetbegoviću pismo u kojemu odgovara na njegovo pismo od 27. listopada. Pismo objavljujem u cijelosti. Štovani gospodine predsjedniče, primio sam vaše pismo u kojem me molite da utječem na uklanjanje smetnji koje stoje na putu u djelotvornom oživotvorenju sporazuma koji smo u ime naših država potpisali u Zagrebu 21. srpnja i njegova dodatka u New Yorku 21. rujna ove godine. Uvjeravam vas s punom odgovornošću da Republika Hrvatska, a i ja osobno, dosljedno radimo na ostvarenju načela oko kojih smo se sporazumjeli, a da smetnje o kojima govorite dolaze zapravo s vaše strane. Hrvatska je priznala Republiku Bosnu i Hercegovinu. Ona je već odredila i svog veleposlanika u toj državi i djelatno se zauzima da Bosna i Hercegovina opstane kao jedinstvena država koja će biti konstitutivna zajednica triju ravnopravnih i suverenih naroda. Budući da je jedan od njih hrvatski narod i budući da se povijesno, prostorno i gospodarski međusobno prožimamo, to je za Hrvatsku, a uvjeren sam i za Bosnu i Hercegovinu, dugoročni strateški interes. Hrvatska, iako i sama ratom užasno pogođena, u mnogim krajevima razrušena i teško osiromašena, podnijela je i podnosi u materijalnom smislu za Bosnu i Hercegovinu veći teret, rekao bih, i od nje same. Sjetite se samo da i danas zbrinjavamo više od 500.000 izbjeglica iz Bosne i Hercegovine. Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini od prvog dana četničke i velikosrpske agresije na nju organizirano je ustao u obranu svojih ognjišta i pomognut od svoje matice Republike Hrvatske, uz mnoge žrtve uspio osloboditi i obraniti veći dio teritorija na kojem živi. Budite uvjereni, gospodine predsjedniče, da bi bez tog otpora Bosna i Hercegovina već odavno bila u sastavu Velike Srbije, odnosno njezine treće Jugoslavije. Ja sam vođe tog hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, a i vas i vaše suradnike, koji vodite muslimanski narod, neprestano poticao, pa to i sada činim, da se sporazumijete i povežete na temeljima pune ravnopravnosti, danas radi obrane, a sutra radi izgradnje suverene države Bosne i Hercegovine tako uređene da s njom budu zadovoljni i Hrvati, i muslimani, i Srbi. Hrvatski narod kod toga ima teško iskustvo zlosretne Jugoslavije, u kojoj čak i u Bosni i Hercegovini zbog srpske i muslimanske politike smanjivan u udjelu u ukupnom stanovništvu i bio narod drugoga reda, samo politički, nego i gospodarski, i u području kulture, školstva i sredstava priopćavanja. Stoga Hrvati iz BiH ne mogu prihvatiti uređenje države na sličnim istim načelima, zbog kojih je postao jedan od najiseljenijih naroda svijeta. Hrvati su se u obrani od srpske agresije u Bosni i Hercegovini dobro organizirali, kako u vojnom, tako i političko-građanskom smislu, i u njihovim legalnim predstavnicima, vjerujem, naći ćete odgovorne i dobrohotne sugovornike na polju obrane i izgradnje naše zajedničke države Bosne i Hercegovine. Također vas molim da pritom ne dopustite pribjegavanje nikakvim lako uočljivim trikovima, niti prebacivanju krivnje na hrvatska sredstva javnog priopćavanja, a osobito da zaustavite one dijelove muslimanskih snaga koji su oružjem krenuli na Hrvate. Treba li posebno podsjetiti da, osim zbrinjavanja polumilijonskog mnoštva izbjeglica, sva pomoć u Bosnu i Hercegovinu dolazi preko ili iz Hrvatske. Hrvati iz Bosne i Hercegovine nas neprestano pozivaju da učinimo sve da ta pomoć ne bude usmjerena protiv njih. Uvjeravam vas da ćemo sa strane Republike Hrvatske dosljedno provoditi sve odredbe našeg sporazuma. U tome nas može spriječiti jedino vojna akcija muslimana protiv Hrvata, do koje, uvjeren sam, vi osobno, a niti muslimansko vodstvo, nećete dopustiti da dođe. Puno prijateljstvo, te iskrena i djelatna suradnja životni su vitalni interes naših obiju država, pa je i obveza, moja i vaša, da na tom intenzivno radimo, kaže se u pismu kojeg je predsjednik Republike Hrvatske, dr. Franjo Tuđman, uputio predsjedniku predsjedništva Republike Bosne.